Postoji bezbroj savjeta da se, ne znam, sastavi lista savršenih karakteristika tog savršenog partnera, pa da izlazimo van ili tako nešto. Ja mislim prije nego što počnemo izlaziti van i raditi neke savršene liste karakteristika koje bi nas oduševile, mislim da trebamo zaći unutra. Otkriti i osvijestiti što mi to možemo dati nekome. Dakle, zašto smo mi lijepa, zdrava, bogata osoba s kojom bi neko drugi biti sretan. Dakle, ako mi to dovoljno osvijestimo, pretpostavka da ćemo puno lakše privući osobu koja će to znati prepoznati u nama. Svaki način, nakon što mi osvijestimo svoju ljepotu, mislim da je sjajan. Mislim da je puno lakše naći osobu koja će te voljeti kad ti počneš zdravo voljeti sebe. A onda, apsolutno koristiti sve moguće alate, pa i vaš, da nađeš osobu s kojom ćeš moći, ali biti svoj. Dakle, nije poanta biti s nekim, nego je poanta biti svoj s nekim. Za to prvo trebamo naučiti biti svoji.